Hvaljen Isus i Marija, ja sam Mateja i danas ću posvjedočiti vama o divnim djelima što ih je Bog učinio u mom životu. Do sad i vjerujem da ću još nekad u budućnosti svjedočiti od ovog trenutka pa nadalje što će Bog činiti. Evo, započet ću. Kao i najčešće, rođena sam u obitelji kao drugo od troje djece u vrijeme Domovinskog rata, to je bila 91. godina. Živjela sam s roditeljima i sestrom i bratom. Prvih godina u podstanarstvu, kasnije su moji roditelji kupili kuću. Dakle, moje rano djetinjstvo je provedeno u igri s djecom iz susjedstva, odlascima kod bake i djeda, redovitim odlascima na svetu misu. To je tad vrijeme bilo kad su ljudi tražili pomoć od Boga, jer smo bili u teškoj situaciji u tom ratnom stanju. Tako je nekako od prilike do početka osnovne škole i čak u prvim razredima osnovne škole sjećam se tih naših redovitih odlazaka na svetu misu. I majka je bila ona koja me poučavala prvim molitvama, najčešće prije spavanja. I to je bilo to što je meni ostalo u sjećanju u vezi nekakvog odnosa prema vjeri. Što sam odrastala više i što sam se približavala tim svetim sakramentima, pogotovo krizmi, tako je ta moja nekakva, taj osjećaj za vjeru i za Boga i za sve opadao. U školi naravno voliš vjeronauk, jer ti je to jedna dobra ocjena, jer na tom satu se ne moraš previše mučiti i učiti. Tako da, evo, Bog ostaje nekako neupoznat, dalek, nekakav Bog koji postoji, prihvaćaš da postoji, ali nisi nikad jednostavno imao odnos s njim. Ne znaš previše o njemu. Ja sam danas zahvalna za sve ono što su mi roditelji prenijeli, jer onoliko koliko su oni znali, koliko su njima prenijeli, oni su meni dali, tako da, evo, u tom području osjećam zahvalnost. Dakle, nakon krizme, naši roditelji, mene, mog brata i sestru, nisu tjerali da odlazimo na svetu misu, dali su nam na izbor. Tako da smo mi izabrali da ne idemo na svetu misu, kad god ne moramo. Tako da, nakon krizme, pogotovo, jednostavno, se odvlačimo svete mise i svi oni s kojima sam se ja družila i koje sam poznavala isto nisu živjeli takav život. Nisam jednostavno imala nikakav primjer ljudi oko sebe koji tako žive, tako da, na neki način nisam ni znala. Nisam poznavala takav način života. I tako, taj moj nekako, taj dio srednje škole je za mene, za moju dušu, nekako najgori, ajmo reći. Jer moje ponašanje postaje sve lošije, u pubertetu sam. I dolazi do različitih ovisnosti, cigarete, pa izlasti, jednostavno nekakve loše životne navike. Tu se javlja i ta mladenačka čežnja za upoznavanjem nekakvog muža budućeg, dakle te nekakve prve ljubavi, i što onda prelazi u blud, u sve ono što je nezdravo za jednu osobu. Jednostavno, navike u mom životu su bile loše, glazba koju sam slušala isto nije bila zdrava, filmovi, moj govor, puno psovanja je bilo, puno ogovaranja,
sramoćenja drugih ljudi, jednostavno loš i nezdrav odnos prema meni i prema svima koji su bili blizu mene. I tako, sjećam se da sam ja zapravo u srcu osjećala stalno je bila prisutna neki osjećaj dosade, besmisla, sve je u redu, ti si kao radostan, družiš se, imaš prijatelje, obitelj, rodbinu, ali osjećaš u srcu da bi htio nešto više i to tražiš naravno u drugim ljudima, bilo u prijateljima, bilo u ljubavnim vezama i ne uspijevaš to pronaći. I javlja se taj neki, to jest često su se javljala ta nekakva pitanja, koji je smisao, gdje idem, što želim, jednostavno nisam znala što želim od svog života, čemu težim, koji je smisao, što želim biti u životu, što želim raditi. Baš sam bila ono, tako mi sve jedno, gdje ću završiti. I evo, tako je nekako izgledao moj život. Ja sam se bavila sportom. Sve je izvana djelovalo u redu, ali evo, znalo je biti nekoliko situacija u osnovnoj i srednjoj školi kad se na van jasno pokazalo da imam problema u ponašanju, bježanja iz škole i tako nekakvi događaj koji su pokazatelji da se nešto u meni događa, što nije dobro. I nekako, to sam se baš sjetila kad sam potaknuta da posvjedočim, sjetila sam se da je 2009. godine sam bila na jednoj duhovnoj obnovi koju sam gotovo nekako zaboravila da se dogodila. U Novom selu Balegovac u Župi, to je u Bosni i Hercegovini, nju je predvodio veličasni Zlatko Sudac i ona je trajala 3 dana. I moja mama preko nekoga čula za tu duhovnu obnovu i ona je nas sve u kući nekako, pa ja mogu reći natjerala da mi idemo tamo, jer se sjećam da su brat, sestra i ja bili pogotovo ljuti što mi tamo moramo ići. Ne znam uopće kako smo pristali, ali evo. Dakle, put prema tamo je bila ljutnja i ono, ne želimo uopće pričati s njom, zašto mi sad moramo tamo ići. I kad smo došli, kad je prošao taj prvi dan, ona je predložila da idemo i sutradan jer je trajao, ja mislim, 3 dana. I mi smo svi radosno rekli da želimo ići drugi dan, tako da, evo, tad se nešto dogodilo. Sjećam se te jedne meditacije koja mi je ostala kao važna za mene, je bila, bilo je riječ o tome tko sam ja. Pa je nekako veličasni nas je vodio da promišljamo o svojim dijelovima tijela, kako struji krv kroz nas. Uglavnom, ja sam tad prvi puta onako svjesno razmišljala o svom tijelu, o sebi i to je ostavilo utjecaj na mene. I imao je još jedan susret sa mladima posebno i tad sam prvi put u životu čula svjedočanstva ljudi koja su doživjela ozdravljenja od raka, od koji su ostavili štake i to. I sjećam se da sam se čudila, da je to za mene bilo nekako čudo, jer prije nikad nisam čula da u današnje vrijeme ljudi ozdravljaju. Na toj nekoj misiji ili klanjanju, ne sjećam se više što je bilo, sam spontano plakala jako i vidjela sam da svi oko mene plaču i onda sam shvatila, dobro, nešto se događa, iako nisam jednostavno znala o čemu je riječ. Evo, to je to što je meni od te godine ostalo. Kad smo mi došli kući, 3 mjeseca smo svi kod kuće bili prekrasni. Jednostavno smo svi vidjeli nekakvu promjenu, nismo znali što je to, što se događa i nakon 3 mjeseca je to iščeznulo i evo, to je jednostavno to. Nismo imali upute što s tim, kako održati to. Dakle, spomenula sam srednju školu kao period najveće udaljenosti od gospodina. Ali u tom periodu dolazim do jedne knjige, zove se Isus, naša sudbina. I čitam ju i recimo ona je isto bila onako jedan mali klik u mojoj glavi da je Isus živ i danas, da mu možeš predati svoj život. I vjerojatno sam, jer u toj knjizi mislim da ima dio kad predaješ svoj život Kristu, vjerojatno sam u tom trenutku to učinila, iako to za mene tad ništa nije značilo. Na prvoj godini faksa
sam ja osjećala nekako najveću, ne mogu reći depresiju, ali tako neko čudno stanje u meni. Ja nisam znala da sam ja loše, ali svi oko mene su mi govorili da sam loše. I nekako u tom periodu sam upoznala nekoliko mladih ljudi koji su imali iskustvo s Bogom i koji pričaju o Bogu. I ja sam se začudila da to danas postoji, ono, da postoje mladi ljudi koji vole Boga. Ja sam zapravo u njima vidjela da oni vole Boga. I to mi jednostavno nije bilo pojmljivo. Da neko koji je mlad, čita Bibliju, ide na svetu misu i to da želi ići na svetu misu, da govori o Bogu i čak da razumije nekakve stvari o Bogu. Imala sam priliku često razgovarati, to jest slušat nekakva tumačenja, bilo iz Biblije, o Bogu. I u to vrijeme nekako počinje, nije povratak na svetu misu, ali opet ponovni dolasti na svetu misu i otkrivanje da je to nešto dobro, nije to tako loše. I isto te godine sam bila u maloj crkvi, je don Damir Stojić imao nekakvu trodnevnu, ja mislim, dvodnevnu duhovnu obnovu u vezi teologije tijela. I tad, recimo, tad sam prvi put slušala o predbračnoj čistoći i tad sam u svom srcu nekako dobila želju da ja to živim, da ja to želim. Ono, vidjela sam da to postoji i da to ljudi mogu. I onda u tom trenutku sam zapravo shvatila da je to uvijek bila moja želja, ali jednostavno nisi znao da se to može živjeti. To jest nisi ni razmišljao o tome. I evo, to su te nekakve stvari koje sam ja doživjela, koje su vezane za Boga. Tad još nisam imala odluka nikakvih, ali evo, to su nekakve, kako bih rekla, strelice koje su mene pogodile i ostale negdje, sačuvale se. Preko tih mladih ljudi ja sam došla do časopisa Book, oni su mene tako mjesečno davali da ja malo pročitam. I evo, osjećam baš veliku zahvalnost za čovjeka koji je pokrenio taj časopis, jer meni je to bila jedna jako bitna stvar. Iz tog časopisa sam puno stvari naučila i baš me onako ponukao da još više tražim. I tako tu sam upoznavala nekakve stvari, počela se oduševljavati za vjeru, za Boga. I ohrabrilo me dodatno to što sam vidjela da ljudi u Hrvatskoj postoje i da žive to. Ja nakon nekog vremena sam se udaljila od tih ljudi i više nikog nije bilo oko mene ko živi takav život. Tako da sam ja u jednu ruku kad sam kod kuće, kad god bi mogla, tražila bilo šta, na bilo koji način, nekakve tekstove ili članke o Bogu i knjige, ali je moj život i dalje bio isti kao i prije. Sjećam se da sam jednom od muke, jer želim do nečega doći, ne znam kako, i onda na Face odeš, pronađeš te ljude, pa odeš, pronađeš stranice koje oni imaju lajkane i onda sam na taj način pronašla nekoliko portala vjerskih. To su bili, mislim, Sion, HR, Book i možda Bitno net. Bilo ih je pet, to se sjećam, da sam pet odjednom pronašla i onda sam, evo, napokon imala na društvenim mrežama neki sadržaj koji je mene počeo zanimati. I tako sam ja sve češće i češće čitala tekstove koji su meni bili jako važni. U tom nekakvom periodu odlazim na duhovne obnove kod karizmatika svećenika i tamo doživljavam pokajanje i tamo na nekakav meni jasniji način opet se susrećem da Bog danas živi, da On djeluje, da On ozdravlja, da je On tu i da jednostavno možeš živjeti takav život. I tih odlazaka je bilo 3, 4, 5, više se ne sjećam, ali svaki puta bi Bog učinio nešto u mom srcu.
recimo, tad sam bila oduševljena sa slavljačkim timom, to jest on je bio band se zvao, i još jedna stvar koja me oduševila je ta glazba, jer do tad isto nisam imala nekakvog previše kontakta sa glazbom koja pjeva Bogu i koja je tako dobra, koja je moderna, koja nije zastarjela. Zapravo me oduševljavalo što sve što sam do sad radila, glazba, filmovi, časopisi, sve postoji i sve može biti iza Boga. I počela sam jednostavno slušati takvu glazbu i sviđala mi se. Ja, na primjer, dok smo putovali u tom busu, se puštao CD na kojem je naša Biljana pjevala. Tako da, sjećam se, na povratku bi samo sjedila i slušala te pjesme. Kako je ovo dobro, kako je ovo dobro, kako su ovo dobre riječi. I osjećaš taj nekakav nadnaravan mir koji dotad nikad nisi osjetio. Osjetiš tu neku slobodu. I u tom jednom periodu svog života sam doživjela tu neku slobodu prema ljudima. Osjetila sam da sam ljubljena, to je bilo jako bitno za mene, takva kakva jesam, i ja sam počela osjetiti veću ljubav za ljude. I sjećam se tog perioda u mom životu, kao da je neki procvat se dogodio. Ja još nisam znala da to Bog djeluje, ali sam vidjela promjenu na sebi i čudila sam se toj slobodi, i čak sam sama išla u situacije da vidim koliko sam slobodna, koliko mogu nekog ljubiti, koliko mogu nekog voliti. I jedna zanimljiva stvar, za vrijeme studiranja često sam išla pješke na predavanja i jednom sam hodala našom širokom ulicom i bila sam dogovorila sa sestrom i prijateljicom kavu prije predavanja. To su recimo bile isto te neke redovite navike, kava, cigareta. I ja sam hodala i jedan gospodin je išao meni u susret i odjednom me onako zaustavio. I sad ja, kakva jesam, ne bi se baš previše zadržavala s nekim nepoznatim čovjekom. I on je meni spontano krenuo svjedočit, krenuo pričati o Bogu, krenuo jednostavno nekako svoj život. I osjetila sam da je to dobro što on meni priča, da nije nešto čudno. I ja sam jednostavno s tim čovjekom ostala na cesti sat i pol. Sjećam se da mi je mobitel zvonio, da sam čula i znala sam da me zovu sestra i prijateljica, ali ja jednostavno nisam htjela otići. I on mi je tako, baš nekakva pitanja koja nisam imala odgovor vezano za vjeru, koja su me recimo mučila, on mi je kroz tu nekakvu priču razjašnjavao. I Ja sam onako u sebi se smijala, šta je tebi, Matea, koliko ti stojiš već dugo s ovim čovjekom, ono, to je čudno, ludo je, jednostavno, ne bi to nikad prije napravila. I taj čovjek mi je tada spomenuo, potaknuo me da na internetu nađem predavanja od Karizmatika, od Dražena Radigovića, od Mije Barade, od Josipa Lončara, i sjećam se da sam na neki račun sebi to zapisala. I tako sam, evo, imala još nekog sadržaja koji sam nosila kući. I tako, evo, to su tako nekakvi događaji što su sve utjecali na mene, što su jednostavno ulazili u moje srce. Ja o tome sam rijetko pričala i s kim, jer nisam vidjela interes od okoline. Najčešće bi možda s mamom mogla podijeliti tako nekakve događaje. Dok sam studirala, u tom periodu moja sestra se udaje, moj brat odlazi raditi u inozemstvo, i u tom nekakvom periodu ja ostajem sama u kući s roditeljima i moj faks je pri završetku, nije bio nešto zahtjevan. Nisam imala pregust raspored jer sam bila vanredni student, imala sam taj posao i imala sam puno, puno slobodnog vremena. Moje prijateljice su se isto nekako brzo udale ili su otišle iz Broda, tako da sam nekako imala sam puno slobodnog vremena. I kako me sve više privlačile te stvari, ja sam maksimalno svoje vrijeme iskorištavala za to. Otkrila sam neke super filmove, recimo prvi vjerski film, osim onih što budu na televiziji.
je bio od Don Boska. Ja se oduševila, kako super, ono, malo moderni film o nekom svecu, pa onda istražuješ svece i tako malo po malo te oduševljavaju stvari za Boga. I tu su dolazile moje prve odluke o molitvi, o odlascima redovitim na svetu misu, o slušanju te glazbe. Jednostavno mi se malo po malo otkrivale stvari, što je grijeh, što nije grijeh, i moja želja da s nečim prekinem je bila jaka, jer sam osjećala tu ljubav prema Bogu. Više mi nitko nije trebao govoriti da ovo ne smiješ, to ti je grijeh, ili jer to tako piše negdje, nego moja oduševljenost je bila velika i ja sam htjela sa svime prestati. I Bog mi je stvarno davao milost da se brzo riješim nekakvih stvari. Tako sam se lako riješila jedne ovisnosti pušenja, cigareta. A recimo, to je bila ovisnost za koju sam sama rekla da ja to nikad neću prestati, jer to je meni super. Ne vidim potrebu da se s tim prestaje. Evo. I onda kad sam prestala, to je bilo baš čudo u očima svi oko mene, jer su znali kakav stav imam o tome. Jednostavno, Bog mi je otkrio što znači hram Duha Svetog, što znači moje tijelo. Ja sam toliko čeznula za Bogom i toliko sam htjela, toliko sam osjećala tu ljubav od njega i prema njemu, da sam htjela sve maknuti što se njemu ne sviđa. I jedne večeri sam jednostavno, sam sam gledala tu cigaretu i pomislila sam da meni ovo više ne treba. Ja stvarno više ne trebam pušiti, to je jedna velika milost, znam puno ljudi koji se muče s tim. Ujutro sam se probudila i rekla, jel to sad to, jesam ja sad prestala s tim, i stvarno, evo, prestala sam s tim. To je recimo bio velika neka promjena koju su drugi uočili. Jedna isto za mene prebitna i predivna stvar koja mi je jako drago je što sam maknula svu lošu glazbu. Jako sam voljela glazbu od malena i stvarno sam svakakve tipove slušala kroz svoj život, ali nekako sam isto dobila tu nekakvu spoznaju što ja zapravo slušam, kakve su te riječi što ih ja slušam u glazbi, o čemu one govore. I kad sam shvatila da tražim Boga, i jednostavno ta glazba je, odbacila sam sve drugo jer sam shvatila da to nema smisla. Nema smisla govoriti Bogu da ga želiš, da ga voliš, zahvaljivati mu, a u drugom trenutku izgovarati riječi, proklinjam svoj život ili nevažno, bilo što, bilo one pjesme koje potiču na blud, na bilo što drugo. Ja sam svu tu glazbu uvijek promatrala kao zabavu, jer je uvijek bilo bitno samo se zabavljati. Ali evo, sad sam glazbu doživljavala na drugi način. U tom periodu sam zaboravila spomenuti, kad sam upoznala te ljude koji vole Boga, ja sam tada dobila za svoj rođendan Bibliju. I ja sam se šokirala kad sam vidjela poklon. Ne znaš šta bi s tim, jel bi se radovao, jel bi bio tužan. I sjećam se da sam, ok, ja ću čitati Bibliju, nije problem. Još sam dobila par poticaja da je dobro čitati Bibliju i onako česta pitanja, jel čitaš Bibliju? I ja sam nju krenula iz početka čitati, ali nakon nekog vremena mi je bilo to premučno. Jer kad dođeš do ljetopisa, do nekih težih dijelova, tu bi se baš onako mučila s njom. I više puta tijekom godina bi ostavljala, uzimala, htjela sam ju čitat, ali mi je bilo, nisam znala što bi čitala, što to je toliko važno za moj život. Baš sam se zapravo mučila s tom Biblijom, ali nakon nekog vremena baš osjetila sam da sam dobila tu neku milost, da razumijem sve to pismo, i od tad je stvarno jednostavno najdraža knjiga za mene. Dakle, kroz sve te moje godine ja nisam imala taj trenutak nekakvog posebnog događaja kad me obasjalo nešto pa sam se odlučila promijeniti, nego jednostavno čak nekad osjećam da sam presporo donosila neke odluke.
ali malo po malo su se stvari oko mene mijenjale. Došlo je vrijeme isto da odlučim, to jest da odbacim još nekakve navike koje sam primijetila da ne idu s Bogom. To su bile te prečesti izlasci, prečesto viđanje sa možda prijateljima. Zapravo sam osjećala da nešto ne štima u tim odnosima i vidjela sam svoje ponašanje, kakva sam s ljudima, a kakva želim biti. I onda je te stvari je sve trebalo nekako posložiti. Općenito moje navike u životu, to je nekako trebalo posložiti. Baš sam se sjetila danas, tražila sam ga među papirima, imala sam ovako jedan mali papirić sa mojim prvim odlukama, da ću svaki dan moliti 15 minuta, čitati Bibliju pola sata, ići na svetu misu, redovite ispovjedi. I recimo od tad sam počela svakih nekoliko vremena donositi takve odluke koje su bile važne za mene. Ali i dalje sam se mučila s tim nekakvim pitanjem smisla života i pokušavala sam stalno pronaći taj dio, odgovor na to pitanje. Što sa životom? Ok, imaš i Bog, vjera, super, oduševljava me to, ali šta ću ja sa s tim? Kud da idem? S čim da se bavim? Što da radim? I dvije knjige su recimo mi pomogle doći do tog odgovora. To je bila knjiga Svrhovit život i duhovne vježbe od svetog Ignacija Loyole. I tamo su me, onako, baš se sjećam, u jednoj knjizi jedna rečenica, u drugoj druga rečenica, i bilo je da je moj život, da je bit svakog života proslavit, slavit Boga. Evo, jednostavno, najkraće rečeno. Dakle, da moj život u svemu što činim da proslavlja Boga. On je mene stvorio da ja budem na ovom svijetu, a moje je da ja njemu dajem slavu. I meni je to sjelo, meni je to bilo dovoljno. Kao da mi je tako nešto trebalo da ja kažem ok, evo, krećem, Bože. Ali ja sam i dalje tad bila nekako sama u toj vjeri, u tom traženju. I već nakon dugog niza mjeseci ja sam osjećala da trebam sa sve te moje vjere u mom srcu i glavi prijeći nekakva djela. Htjela sam nešto konkretno činiti za Boga, a nisam znala gdje i što. Nije bilo oko mene ljudi s kojima bi mogla prvo podijeliti sve što nosim u srcu, a drugo koji su živjeli tako. I čak sam priželjkivala u župi možda predložiti nekakvo pokretanje nekakve zajednice mladih ili tako nešto, ali to se zapravo bilo i održalo dva puta u župi. I recimo na tom susretu sam upoznala dva člana Doma molitve i ono, dodali smo se na Face i tako malo po malo meni su izbacivali se nekakvi videi ili slike ili nekakvi tekstovi što su oni objavljivali preko svoje stranice. I ja sam se sve više zanimala zato što je to, jer sam vidjela po tim slikama ili već po čemu, da tu ima mladih ljudi, neke sam čak i znala onako kroz život, da ima mladih ljudi koji žive vjeru, koji pričaju o Bogu, baš ono što sam htjela. I počela sam priželjkivati da nekako dođem u taj dom molitve, ali nisam bila preslobodna da bi ja samo došla. Trebalo je sad mjeseci da mi neko to spomene, i tako se i dogodilo preko jedne žene koja mi je spomenula da ide tamo. Ja sam došla prvi put ovdje na susret četvrtkom i evo, bila sam tad samo promatrač, ali uskoro nakon toga sam donijela odluku da ću ići redovito na susrete četvrtkom. Iz početka sam dolazila sama, ali evo, malo po malo neko bi mi prišao, pozdravio me i tako, i jednostavno ja sam se za sve to oduševila. Najviše za tu glazbu, ali i za sve ono što... Zapravo najviše me oduševila kad sam gledala te mlade ljude, kako
kako super i ozbiljno rade taj posao za Boga. I ja sam to poželjela u svom srcu, da ono što znam, ono što mogu dati, da dajem za Boga. I na tom Vatra seminaru koji je bio 2016. održan, recimo teme koje sam ja slušala su bile od Johannesa Hartla i bilo je riječ o tome tko sam ja i tko je Bog. I evo, to su recimo teme one koje su mene od početka kopkale u mom srcu, pitanja koja sam najviše tražila, i baš na tom seminaru je mi onako potpuno to sjelo. I sjećam se, bila sam recimo sama i promatrala sam najviše tako te mlade. Najbolje je to što sam neke od njih znala i što sam znala da oni nemaju nekakve, da nisu nekakve vrsnih škola, nekakvih ili sposobnosti izvanrednih, već su to ljudi onako bliski meni kao ja, ali su jako dobri u tome što rade. I evo, jednostavno mi se nekako srce zapalilo za tu viziju kad sam slušala koja je vizija, jer sam i sama u tom periodu dok sam bila sama znala otići u župu na vanjski oltar i biti tamo sama, jer sam i čudila sam se zašto su crkve zatvorene, zašto ne možeš u svako doba dana doći u neku prostoriju, u neku župu da budeš, da moliš koliko želiš, bilo po noći, bilo po danu. I kad sam čula da to postoji, da se tome teži, još k tome slaviš Boga, to je meni bilo nešto savršeno, ono što sam ja imala u srcu, i ono, Bože, hvala ti što to postoji, ja sam to htjela, a to postoji. I evo, tako sam nekako došla, brzo su me primili kao člana, i evo, do sada odvajam svoje slobodno vrijeme za ovu viziju, i evo, nastojim nekako još više produbljivati svoju vjeru i vidim i od tad još velike promjene i pomake u mom ponašanju, u odnosu prema Bogu, prema drugima, prema vjeri. I evo, ja se nadam da će tako biti do kraja života, jer ću uvijek imati nešto mijenjati. Imam još mnogo svjedočanstava konkretno u nekim područjima mog života, ali evo, to bi mogla možda ostaviti za neki drugi puta. Evo, Bogu hvala za ovu večer, za sve što je učinio, i nek se proslavi kroz moj život. Amen.